ako su ordeni i spomenice pale na pravo mjesto, što ljudi kažu, onda je to sjajno. Ali često puta bombe i ordenje padaju na pogrešna mjesta. Nastavnik, profesor, učitelj. Milan Bandić je prvo moj prijatelj, drugo fantastičan čovjek, treće izvanredan gradonačelnik. Nema ni jednog čovjeka na svijetu koji nema mana, ali Milan Bandić svaku svoju manu na koncu pretvori u svoju prednost. Teško se to odlučiti. Ja sam preživio toliko godina zbog ipak neke urođene socijalne inteligencije. Pa bi ja, na primjer, rekao da je najbolji ministar sadašnji, jer će mi sigurno nešto trebati. Sve najbolje, dva puta to namjerno ponavljam, i mi smo kao narod, kao nacija, kao zemlja veliki dužnici Fadilu Hadžiću. Fadil Hadžić je učinio, uzmimo dijela da brojkama govorimo, za 100, a negdje mu Hrvatska danas vraća oko 20, a u ti 20 Kerembuk sudjeluje sa 15. To je čovjek koji je osnovao komediju, Vidru, Kerembuh, Jadran film, Pulski festival, Zagreb film, Zagrebačku školu crtanog filma, nacrtao prvi Vjesnik svojom rukom, pokrenuo Vjesnik u srijedu, Telegram, Oko, 68 komedija, 23 igrana filma, 150 samostalnih izložbi. Čudo od čovjeka. Kultura je nešto najljepše ako se radi o pravoj kulturi. Ljudi moraju shvatiti da čovječanstvo iz srednjeg vijeka nije dovezla parna lokomotiva, nego kultura i obrazovanje. Nažalost, politika svaki dan izdaje kulturu i to nije dobro. Sve su žene posebne i žene treba izuzetno cijeniti. I bez žena prosto svijet ne postoji. Mi stalno, zamislite, šta bi, da se broj žena smanji, a mi svaki dan govorimo o demografskoj obnovi. Pa nema ničega bez žena. Lika. Lika je zemlja vukova, opora i siva i moja ljubav. Brijuni su moj posao. Kerembuh. Kerembuh je moj život. Tamo sam proveo cijeli svoj radni vijek. Odlazim iz Kerembuha u mirovinu i posvećujem se nakon toga i Kerembuhu i Ulisisu. Da je Fadil Hadžić 1991. prihvatio poziv Tuđmana da se priključi Hrvatskoj demokratskoj zajednici, mi bi se i danas zvali Jazavac, jer se niko ne bi usudio to problematizirati. Ali meni osobno je ljepše ime Kerembuh nego Jazavac. Ivo Andrić. Ivo Andrić, genijalan pisac, međutim, najomiljeniji moj pisac, koga sam, nažalost, počeo ozbiljno čitati u 35. godini, što je malo kasno, je Miroslav Krleža, prorok, nebeski prorok, a Ivo Andrić, sjajan pisac, i jednog i drugog volim često citirati. Pa nagrada je nagrada, nagrada ostaje dugo u životu, a aplauz ipak se zaboravi. Azra, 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 Azra. Bio veliki protivnik tadašnjeg socijalističkog ustroja Jugoslavije i čak i Josipa Broza, ali vrlo zanimljiv umjetnik i odličan čovjek i tako, vrlo jedna svoja osoba. Najljepši, najbolji, najkulturniji i grad bez koga se teško može živjeti. Iako je meni i Zagrebu trebalo dugo vremena da se zavolim. Važna je nebeski, neduhoviti ljudi su, nisu ni dobri ljudi. Ne mogu reći da mrzim, jer ja ne znam mrziti, ali ne volim
Ne volim da su ljudi neiskreni, ne volim da su ljudi nepošteni, ne volim da ljudi lažu. Ja se loše osjećam, ja sam udavljen lažima. Gledam ove naše izbore, kogod iziđe pred ekran, kaže mi smo pobjedili. Pa kako su svi pobjedili? Pa ne mogu svi pobjediti. Svako je našao neko opravdanje da kaže pa ja sam eto ukro jer sam ja morao, bile su takve okolnosti. Mi se lažemo nebeski. Cijela zemlja funkcionira na spinovima, loše se osjećam u tome jer ja sam ipak iz Like. Rade Šerbedžija i Milan Bandić.